Članovi konjogojske udruge Lipicanac iz Ruščice posljednjih tjedana imaju pune ruke posla. Vrijeme je pokladnih jahanja, pa osim što pripremaju svoje u Ruščici, na svojim konjima posjećuju i druga slavonska sela. U udrugu koja je osnovana 2007. godine danas je učlanjeno 35 članova i svi uzgajaju lipicance. Ove nekada radne životinje danas se uzgajaju isključivo iz ljubavi. Trenutno u staji imam dva omaka i jednoga kastrata, znači sve skupa tri, i pa, ljubav prema konjima, to je nasljedno, kao što pjesma, ja se toga uvijek sjetim, s koljena na koljeno od mame i dade prenosimo običaje mi na naše stare, odnosno mlade, i eto tako je trenutno i u mojoj obitelji. Ali i u obitelji Lucić. Kako to da uopće danas još uvijek imate konje? Kako imamo zbog djece, sin, kad je krenio u srednju školu, nudili smo mu skuter, ne, on hoće konja. Pa danas u staji imaju dva kastrata. Podaci Hrvatske poljoprivredne agencije pokazuju da je konja u Hrvatskoj iz godine u godinu sve više. Od toplokrvnih pasmina najbrojnija je lipicanska, karakteristična upravo za Slavoniju. Lipicanaca je u 2017. godini u Hrvatskoj bilo više od 2000. To je područje ovo naše, konj našeg podneblja i pa, ljudi ga vole, ti mladi. Atraktivan im je konj, lijep, bijeli konj uvijek lijep za vid, mada ih imaju u dorate i u rane boje, ali bijeli su nekako najatraktivniji. A čini se da su prilično privlačni i mladima, kojih je u konjogojskim udrugama sve više. U našoj udrugi dosta mladih članova i dosta mladi su zainteresirani. Većinom sve što po jahanjima idu većinom mlađi. No nisu aktivni samo u vrijeme pokladnih jahanja. Često se skupimo, posebice nedjeljom poslije ručka ili nešta, tako se sastanemo, jašemo kroz selo i relativno svi su mladi. I onda nama su poklade, tako reku, česte, jel, zato što se skupimo na 7, 8, 10 i odemo čak i u susjedno selo, dogovorimo s ljudima za piće ili nešto, čak im je i drago što im dođemo u dvorište. Upravo su ljubav prema tradiciji i običajima te sve veći broj raznih kulturnih, folklornih i sportskih manifestacija i prema Hrvatskoj poljoprivrednoj agenciji jedan od važnijih razloga zbog kojih je stanje u konjogojstvu sve bolje. Osim pokladnog jahanja, sportska natjecanja organiziraju i članovi konjogojske udruge iz Ruščice. Mi organiziramo Kup Republike Hrvatske u vožnji dvoprega i jednoprega. Isto tako idemo, ima prošle godine bilo 8 kola. Imali smo 2016. prvaka Hrvatske u vožnji jednoprega i 2017. smo imali prvaka Hrvatske u vožnji jednoprega. Broj konja možda bi bio i veći, a od uzgoja bi se manje odustajalo da nije riječ o skupom sportu. Mnogi početnici, to uvijek želim naglasiti, početnici misle ako su uzeli konja da su uzeli sve, ali onda tek skuže da nemaju opremu, da nemaju prikolicu, da nemaju, ako će se provozati, nemaju fijaker, nemaju plato, nemaju kola ili nešto tako. I sve to jedno drugo veže. I treba jednostavno godina, više godina da bi se uskladio i jednostavno imao sve. Zato je to jako skupo. Držanje konja zato potiče i država. Potpore se mogu ostvariti za izvorne i zaštićene pasmine, toplokrvne i uzgojne tipove konja, ali i organizaciju sportskih natjecanja i širenje uzgoja sportskih pasmina u Republici Hrvatskoj.